na naš retreat. Zašto baš Pakoštane, zašto baš retreat, zašto baš taj naziv Luminaris? Šta je to za nas obične ljude kad čujemo to, šta je to, zašto bi došli? Luminaris Summit su biti okupljanje svjesnih ljudi. Tako sam ja to vidio, biti kad sam počeo maštati o tom projektu, kad sam počeo razmišljati o toj cijeloj priči. Htio sam složiti jedan događaj gdje ćemo se okupiti mi sa Balkana i šire, koji radimo već nešto. Već smo u nekoj priči rade na sebi i svjesni smo nekih stvari. Prvo je osnovno da se okupimo, da kroz druženje se osnažimo. Nekako doživljavam da svako od nas je zatvoren u neku malu svoju strukturicu. Često smo i sami usamljeni u smislu, ja sam jedina osoba u mojoj obitelji koja radi ovakve stvari. I nemam, kako bi rekao, ne razumijem. Uvijek sam bio čudak i u školi i u poslu, neuklopljen. I znam da jako puno neuklopljenih još ima okolo svuda i nekakav poriv mi je bio da se uklopimo, da nađemo to svoje pleme, da budemo, da se okupimo na jednom mjestu s jedne strane. S druge strane, motivacija mi je bila da dovedemo još nekakve ljude koji rade neke napredne tehnike i da malo se i prisjetimo još nekakvih stvari. Ne volim reći da se učimo, jer jednostavno vjerujem da mi svi nosimo sve unutar sebe i mi samo trebamo prisjetiti određene stvari. I ti neki učitelji koje smo tamo doveli, koje ćemo dovesti u biti u 9. mjesecu, podsjetit će nas, pomoći nam da se podsjetimo sami u biti što smo i ko smo i na koji način možemo raditi i sa sobom i sa ljudima oko sebe. I ideja je u biti da se tamo napunimo svjetlom u biti, da to svjetlo poslije nosimo. Zato se zovemo Luminaris. Oni koji svijetle u biti. To su osobe koje svojim prisustvom i svojim radom na ovoj ravni mijenjaju svoju zajednicu u biti. Na neki način pridonose širenju tog svjetla. To je bila ideja. I to je ideja. Neko konceptualno je... Da li je to i za osobe koje nisu, možda se ne bave nikakvom tehnikom, možda prosto osjećaju, kako da kažem, negde su početnici u tome, kako... To je za sve, u biti. Događaj stvarno složen tako da možeš ući unutra. Mislim, bitan je kako ja sad vidim tu cijelu priču i mi kao organizacija, bitan je taj poziv unutar. Imaš osjećaj da trebaš biti s nama tamo, to je već tvoj poziv. Ti si već pozvan u stvari, ne zovemo te mi. Znači nije uopće bitno koliko si, kako bi rekao, da li si na nekom određenom nivou ili ni to ne postoji, to je sve iluzija. Mi smo svi u biti isti. Bitno je da imaš nekakav poriv, doći, biti s nama i proći kroz te procese kroz koje ćemo i mi svi skupa prolaziti, donijeti tu neku priču novu koju gradimo svi skupa u biti. Tu će biti i radionice, ali tako razne radionice? Tako je. Imamo nekih 30 plus predavača je trenutno na popisu. Biće radionice, znači svako jutro ćemo krenuti od 6 sati pa nadalje, ljudi će se priključiti kako im bude pasalo po njima samima. Ali od 6 sati ćemo već raditi meditacija na obali, yoga, qigong, neke druge tehnike, uglavnom jutarnje tehnike koje su prikladne za jutro, doručak, i onda ćemo krenuti mi to zovemo main stage, u biti jedan amfiteatr koji može primiti onako jednu lijepu grupu ljudi. Tamo će biti ta glavna predavanja, glavne radionice. Imat ćemo još 2 ili 3 lokacije unutar rezorta, gdje ćemo raditi i paralelno neke stvari, manje grupe za nekakve možda malo usmjerenije, malo snažnije radove ko se bude osjećao da treba sudjelovati, da će se sam prijaviti. I uglavnom to je to. Mjesto je prekrasno, energetski, stvarno nabijeno. To je mali rezort koji ima bungalove s jedne strane, s druge strane ima mobilne kućice koje su malo onako luksuznije. Bungalovi su vrlo onako bazični, rubinski, ali imaju sve što je potrebno, je stvarno prekrasno mjesto.
imamo veliku terasu za restoransku terasu. Hrana će biti veganska, iz izvora lokalno podržana, energetski podržana hrana koja je uzgajana na malim farmama. I onda se svi preselimo tamo, da svi koji dođu ostanu tamo. Tako mi nekako kao novi svet, kao tu nekako tako zvuči dobro da bi tako trebali živjeti stalno svuda. Pa to je priča u biti, znači da se malo po malo, mi sami koji već jesmo u ovoj priči, da se konvertiramo na tu priču, što je moguće više da živimo u tim nekim, ne mogu reći, ali ajmo reći okvirima koji su puno zdraviji nego ovi u kojima smo trenutno, da tu neku vibraciju proširimo dalje. I ja vjerujem stvarno da će se kroz manifestaciju, kako ih budemo nagrađivali kroz godine, da ćemo jednostavno nositi tu priču dalje i nositi taj blueprint novog nekakvog društva u naše zajednice i stvarati veću biti zajednicu oko sebe.